Ljudi su rezultat kozmičke sjetve. Riječ star seed dolazi od riječi speros, što znači nada ili težnja. Na neki način, to je slično onome što bismo u naše moderno doba nazvali svecem ili anđelom. Ti ljudi su rođeni sa tom višom sviješću, da imaju posebnu sudbinu koju moraju ispuniti na zemlji, ali oni sami toga još nisu nužno svjesni. Star seeds su potomci čovjeka i izvanzemaljskog bića. Njihovo tijelo je hibrid između ljudskog i vanzemaljskog, anđeoskog ili izvanzemaljskog. Točno porijeklo ove posebne vrste eteričnih bića je nepoznato, a neki tvrde da su ovdje od početka vremena, a drugi da su ovdje od prije rođenja našeg sunčevog sustava. Rođeni su sa genetskom memorijom i svoje izvanzemaljske prošlosti i povezani su sa dobronamjernim izvanzemaljskim bićima koja im pomažu u njihovim životima. Star seed su ti koji će pomoći u uvodu novog zlatnog doba na zemlji. Oni su visoko razvijena bića koja jedva čekaju pomoći čovječanstvu da postane duhovno svjesnije i zrelije. Star seed se rađa sa potencijalom da postane prosvjetljeno biće. Ova osoba može biti iz bilo kojeg sloja društva, ali obično se identificira kao vrlo duhovna i mudra osoba. Star seed se često nazivaju glasnicima ili veleposlanicima u ime vlastitog planeta ili čak samog sunčevog sustava. Mogu se pojaviti u mnogim oblicima, uključujući životinje ili ljudska bića, međutim, uvijek imaju jednu zajedničku stvar. Rođeni su sa sposobnošću komuniciranja sa bićima u drugim dimenzijama i primanja informacija na višoj razini od one kojoj većina ljudi može pristupiti. Imaju prirodni talent za pomaganje ljudima kao i sposobnost da vide u budućnost. Mogu izgledati kao da su bilo koje dobi ili rase. Neka zvjezdana sjemena imaju mogućnost mijenjanja svoga izgleda po želji. Oni mogu pomicati predmete svojim umom. Oni su u stanju vidjeti mimo naše stvarnosti u ono što nazivamo drugim dimenzijama. Ta im sposobnost omogućuje interakciju sa bićima s drugih planeta i galaksija koja su u prošlosti ili budućnosti živjela na Zemlji. Svi smo rođeni sa duhovnom esencijom koja se može aktivirati tokom našeg života, omogućujući nam da se povežemo sa drugim dimenzijama našeg bića. To se može dogoditi kroz meditaciju i druge tehnike, ali se može dogoditi i spontano, dok smo budni, sanjamo ili čak samo obavljamo svoj svakodnevni život. Nije važno samo znati da vani postoje druge više dimenzije, također je važno znati koja je vaša uloga u ovome svemiru. Jer ako ne znate koja je vaša svrha ovdje na zemlji, kako biste onda trebali ispuniti? Jeste li star seed? Ako osjećate da imate više znanja od većine ljudi ili ako osjećate da je vaša intuicija uvijek u pravu, možda ste to i vi. Samo vi znate jeste li star seed, ali ako mislite da biste mogli biti, onda budite ponosni. Shvatite da niste vi krivi što se osjećate drugačije i iskoristite tu različitost da pomognete drugima i učinite naš planet boljim mjestom. Star seed energija je jednako tajanstvena i uzbudljiva. Kao star seed, vaša svrha na zemlji je pomoći u stvaranju pozitivnog i mirnog svijeta koji vodi do više svijesti. Vaša duša pokušava komunicirati sa vama, vodeći vaše misli, osjećaje, postupke i reakcije. Važno je da stupite u kontakt sa svojom dušom i poslušate je, jer ona ima informacije koje će vam pomoći u vašem putovanju ovim planetom.
Nadam se da ćemo, kako više informacija bude dostupno, u sljedeći nekoliko mjeseci naučiti prigrliti ova bića i njihovu moćnu poruku s ljubavlju i dobrotom umjesto sa strahom. Ako se osjećate kao da ste star seed na zemaljskoj misiji, onda se samo usredočite na svoje stvari, što god to bilo, i ne brinite previše o politici. Budite vjerni sebi i dopustite drugima da budu vjerni sebi. Ostanite vjerni svojim načelima i svojim uvjerenjima i slijedite ono što vam se u datom trenutku čini najispravnijim. Kao Star Seed, naša primarna misija je podići svijest kod ljudi i pomoći u podizanju njihove svijesti. Svi smo mi ovdje Star Seedsi i imamo misiju koju moramo ispuniti. Definitivno ste na pravom putu u svom životu. Ako ste dugo osjećali da nešto nije kako treba u vašem životu, rekao bih da imate intuiciju i super moći. Možda budeš zvijezda, a to znači da možete razviti i super mentalne moći. Javite mi ako naučite kako to učiniti ili ako pronađete bilo šta povezano. Jako sam zainteresiran i hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!